obilježava se Dan antifašističke borbe. 30. obljetnica operacije Miljevci 92. Kaštala puna turista. Kulturno ljeto pred vratima. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav u vijestima televizije Jadran. Dan antifašističke borbe obilježen je u centru grada Splita. Atmosferu donosi kolega Matej. U organizaciji grada Splita i Splitsko-dalmatinske županije od Splitskog kazališta do Splitske rive osiguran je i promenadni nastup limene glazbe. Mogu reći da je danas više nego ikad potrebno živjeti ovu ideju antifašizma. Ona je nažalost na veliki način devastirana povijesnim revizionizmom i nekim drugim događanjima, ali mislim da naša ideja je toliko jaka i na koncu konca svih ovih godina od 45. do danas bila je i ostala nešto što je pokretač određenih stvari u društvu koje zasigurno neće ostati na marginama određenih loših stvari kojima svjedočimo svaki dan iz dana u dan. Nepotrebnih kalkulacija o tome šta smo, gdje smo, na čiji smo strani. Mislim da je život treba ići prema napred, ali u svakom slučaju vezana na određenim tekovinama koje niko i nikada neće uspjeti na bilo koji način od nas odvojiti. Danas kontekst antifašizma u ovom momentu u Europi je u jednom totalno nesređenom stanju, tako da kažem. U Europi je ratno stanje, u Ukrajini se ginu ljudi, agresija je brutalna, strahovito je osuđujen. Međutim, u isto vrijeme pitam se zašto je do toga došlo. Zbog toga što ovo aktualno stanje ima strašnog utjecaja na naš svakodnevni život. Povodom obilježavanja Dana antifašističke borbe i izaslanstva grada Splita, Splitsko-dalmatinske županije, Policijske uprave Splitsko-dalmatinske, Udruga antifašista i branitelja iz Domovinskog rata položili su danas vijence na gradskom groblju Lovrinac. I to na spomen kosturnici borcima, na groblju branitelja Domovinskog rata i spomen ploči poginulim Bošnjacima, Muslimanima, braniteljima u Domovinskom ratu. Cijela Europa je utemeljena na antifašizmu i da nije bilo pobjede nad fašistima, da nije bilo antifašističke borbe i da nismo izvojevali pobjedu i mi Hrvatska sa saveznicima, danas ne bi bilo ni nas, vjerovatno bismo zbog Pavelićeve prodaje Dalmaciji bili po Talijanima. Dan antifašističke borbe obilježava se u znak sjećanja na 22. lipnja 1941. godine, kada je u šumi Brezovica pored Siska osnovan prvi sisački partizanski odred. Bila je to prva antifašistička postrojba ne samo u Hrvatskoj, nego i u ovom dijelu Europe. U današnjim vijestima gostuje predsjednik Udruge antifašista i antifašističkih boraca, dr. Zdravko Roje. Gospodine Roje, evo u današnjim vijestima Dan antifašističke borbe. Prije svega ćemo se osvrnuti na današnje obilježavanje u centru grada Splita. Jedna skromnija proslava, pa evo s vaše strane par riječi. Prije svega spomenimo i sam limeni, koncept limene glazbe i naravno neke vaše poruke, to jest jedna poruka koju ste istaknuli, vraćanje nekih određenih elemenata, prvenstveno mislim na vraćanje partizanskih ulica i trgova. Prepuštam vama što ste zapravo htjeli kazati. Jučer smo imali, da kažem, komemorativno polaganje vijenaca na spomen kosturnici, na spomen obilježju stradalih u Domovinskom ratu i na muslimanskom groblju na Lovrincu i imali smo u gradu ispred županije, ispred spomenika internircima, zatočenima iz Drugog svjetskog rata. Skrom, kažem, taj protokolarni dio smo uredno napravili. Danas je bila limena glazba od trga ispred kazališta, od spomenika Bolata. Skupili smo se, je u skromnom broju, ali je limena glazba odradila svoje. Najviše, da tako kažem, aplauza dobila je Splitska, nema Splita do Splita, u sudjelovanje mnogih turista i mladeži, odnosno djece koja su se pritom našla. Završilo je sve to negdje po sredini rive, gdje su još oni imali dvije glazbe koje su odradili. Nakon toga smo se razišli i
Kažem, bilo je skromno, ali je bilo ono što priliči našemu gradu i Dalmaciji. Ove godine, pitali ste me, pitali smo se za neke stvari koje su se u prošlosti dogodile, koje su civilizacijske tekovine. Nažalost, nakon Domovinskog rata u Splitu se nisu realizirali, nisu ostvarile. Mi, odnosno antifašisti grada Splita, nastojimo, insistiramo da se neke povijesne zbilje konačno vrate ovomu gradu koji je uistinu bio revolucionaran i koji je sigurno imao utjecaja na današnju slobodnu nezavisnu Republiku Hrvatsku. Jer ono što se 41. do 45. napravilo, sigurno da je imalo utjecaja i u Domovinskom ratu i velik dio sudionika Domovinskog rata su ujedno i normalni, da kažem, normalni građani ovoga grada koji se nisu opredjeljivani ni njegove desto, ali su njegovali tekovine zbog ovih očeva, djedova i tako dalje, tekovali su znamenje i ulogu antifašizma u njihovim životima, njihovim familijama i sve ostalo. Kažem, sva ta nastojanja da se konkretno napravi tržištvo fašizma i to ispred današnje županije, zatim da se vrati puno i pravo ime prvom splitsko-dalmatinskom odredu i da se na štandarac grada Splita upiše kao povijesni datum dan oslobađanja Splita. Mislim da su to civilizacijske tekovine na kojima u budućnosti apsolutno moramo raditi i nema više nikakvih prepreka da do toga dođe, da jednom zauvijek stavimo tu točku, s tim da sva ona stanja koja su bila za vrijeme Drugog svjetskog rata i stradanja vojske, da kažem, NDH, koja je stvarno brutalno nastradala poslije Blaburga i na križnom putu i tako dalje, da se oda pijetet, to su žrtve, ali ne slaže se nikad, niti ću se ikad slagati da ustaška vojska može biti proglašena hrvatskom vojskom, što to nema nikakve veze sa antifašizmom, niti sa danas demokratskom Hrvatskom u kojoj mi živimo. Zašto baš ovo konkretno smatrate da je ispravno i vraćanje određenih naziva ulica i trgova? Na koji još način zapravo smatrate da treba vratiti sjećanje? Pa gledajte, to su nekako akcijski plan koji je otac Splitu, u kojem se u Splitu nije poslije od 90. godine ne smjelo razgovarati, koje nije se puno razgovarale jer su drugačiji trendovi bili i sve to skupa, ali danas govoriti o svemu tomu skupa, pogotovo kad imate recimo događanje, ovo što je bilo u Vrgorcu, sa najprije rušenjem pa vraćanjem partizanskih spomenika bez sudionika u antifašističkoj borbi, ili ovo što se u Mostaru događa, mislim, to su vandalski činovi. To su vandalski činovi. Prema tome, ja ću se opet, ako hoćete, vratiti na ono što je Churchill rekao. Pobjednici pišu povijest. Bilo to komu drago ili ne bilo to komu drago. Evo, naravno, rekli ste i sami da se nadate, evo, prije svega trgu žrtava fašizma. Ali još jednom da istaknemo ta poruka prije svega mlađim generacijama. I prije našeg razgovora spomenuli smo, vraćamo se 41. Domovinski rat, pa sada stanje u Ukrajini. Što uopće istaknuti na ovaj 22. lipnja? Pa gledajte, danas, hvala vam na tom pitanju, odnosno na toj sugestiji, gledajte, ja sam trenutno, ne samo da je danas 22.6., ja sam trenutno sa ukupno životnom situacijom jako, jako zabrinut. Imamo u Ukrajini brutalan rat, ubijanje mladih ljudi na jednoj drugoj strani, kojeg je ovom prilikom definitivno, apsolutno, maksimalno osuđujem i do toga nije smjelo doći. Ali ja postavljam pitanje zbog čega je došlo, jer se to moglo na jedan drugačiji način riješiti. I kao odgovor na to spomenuo bi ono što je poglavar Rimokatoličke crkve, Papa Franjo, mislim da je to bio jedan angelus od prije mjesec dana, spomenuo, a to je da je osudio, kao je što ja osuđujem, sve te žrtve koje su bespotrebno napravljene i postavio je pitanje, znali smo šta smo napravili?
Ja odgovor na to ne mogu dati. Ja to odgovor ne mogu dati jer danas mi živimo u državi, u slobodnoj, nezavisnoj državi Republici Hrvatskoj, gdje vi imate predsjednika koji govori jedno, imate premijera koji govori drugo. Zapamtit ćemo naše, vaše, zapravo današnje... Ne koje u pravu, nego je li, ja još postavljam pitanje, da li je do toga trebalo doći? Da li je do toga trebalo doći? I kakva poruka je to mladim familijama, porodicama u Splitu, mladim ljudima koji će nastaviti živjeti u Splitu? Kako ćemo mi, kako ćemo ući u ovu jesen? Od čega ćemo, gdje ćemo, kako ćemo? Ostaje neizvjesnost i svakako bih podvukla ovdje crtu, kao što ste kazali, ovo stanje u Evropi nije se smjelo dogoditi. Apsolutno. Za mene ne, postoje li rješenje, jer to su dvije antifašističke struje. Znači, Evropa je napravljena na osnovama, na temeljima antifašizma. I sad imate anglosaksonski dio koji je na jednoj strani, imate ruski dio koji je na drugoj strani i imate Ukrajinu, imate sva ta događanja. Zašto? Zašto? Iz kog razloga? Pitanje ostaje otvorene. Apsolutno. A vama, naravno... Ne slažem se ni sa tim. Pitanje se mora riješiti. Ne može vječno ostane otvoreno. U ovom trenutku ostane izvjesnost. Ono se mora riješiti. Ono se mora riješiti. Ono se mora, znači, svi mi skupa, i političari, i građani, i mediji zajedno s nama, jednostavno moramo uprijeti da se to šta prije riješi. Ne zaboravite, mi smo prošli pandemiju. Imali smo u Dalmaciji, u Splitu, imali smo pomor ljudi. U odnosu na broj stanovnika, najveći broj mrtvih, umrlih, ne mrtvih. Je li to ko danas analizirali, je li se pričalo o svemu tomu skupu? Da nije bilo pametnih ljudi u KBC-u Split, prvenstveno profesora Ilića i profesora Meštrovića, koji su na neki način kompenzirali sve to skupa, dokle bismo mi došli? O tomu danas niko ne priča. Vjerojatno brzo zaboravljamo. Ali izvući ćemo poruke i pouke, kao što ste vi sada istaknuli, a naravno, prije svega, hvala i na kraju krajeva na gostovanju u današnjim vijestima. Hvala vama. Jubilarna 30. obljetnica jedna od prvih velikih oslobodilačkih akcija Hrvatske vojske, operacija Miljevci 1992. godine, obilježena je svečanom proslavom u Miljevačkom zaseoku Drinovci. Na svečanosti nazočni su se još jednom prisjetili dana 21. lipnja 1992. godine kada je munjevitom akcijom Hrvatske vojske i policije oslobođeno 108 km četvornog okupiranog područja i svih 7 miljevačkih sela. Točno 30 godina od jedne akcije briljantne koja je trajala jedan dan, ali zalog toga je jedna vrlo dobra priprema, dva i pol mjeseca jedno izviđanje dubinsko unutar Miljevaca. Naši dečki su odradili vrhunski posao i mi smo nakon odluke 19. da krenemo uveče, malo smo morali nešto odgoditi, krenuli smo 20. uveče i 21. u 2-3 sata kako ko, koliko je bilo daleko, ljudi su stigli na odredišta, odnosno u Split, jer takav je bio dogovor. Akcija je bila zamišljena, išlo se iz tri pravca, bilo je oko 20 grupa, svaka grupa je imala svoga vodiča, svaka grupa je znala svoj zadatak. Na Miljevcima je takav teren da se vrlo malo moglo pomoći jedni drugima, znači svaki je bija u stvari ovisan o sebi i o svom uspjehu. I 4 pripadnice pješaštva 113. Šibenske brigade aktivno su sudjelovali u ovoj briljantnoj akciji, Željka, Anita, Marija i Marijana. Sudjelovali su i 4 žene, sudjelovali puno malo ljetnika i puno i starijih ljudi i najvažnije naglasiti da su to sve snage, pričuvne snage 4. bojne 113. brigade i 3. bojne 142. brigade. U obližnjoj crkvi služena je sveta misa uz koncelebraciju brojnih braće svećenika i biskupa miru monsignora Ante Ivasa, predvodio je aktualni šibenski biskup monsignor Tomislav Rogić. Trebalo je tada, pre 30 godina, hrabrosti. Trebalo je spremnosti na žrtvu, trebalo je sloge, zajedništva i vjere da se strahote može ugladati, sažeti sve strepnje i opasnosti, razmišljanje i donesene odluke, te kako se prevladalo nevolje i iskušenja, nemoguće je u pari.
Najbolje su to učinili oni koji su iznijeli taj križ u toj dionici naše povijesti. Potom je služena molitva odrešenja greha pred spomenikom za duše poginulih hrvatskih branitelja sa ovog područja. Nakon toga grandiozno novo spomen obilježje svečano je otkrio Antonio Đirić, nečak poginulog hrvatskog viteza, a blagoslov je udijelio šibenski biskup. Brojni načelnici i gradonačelnici susjednih gradova i općina sudjelovali su na svečanosti u Drinovcima. O jednostavnom domovinskom ratu nismo znali za županije, nismo znali za nikakve administrativne granice, bili smo svi hrvatski vojnici. I zato drago mi je što ovdje moji puno prijatelja, rodbine danas obilježava zaista jednu od najvrijednijih obljetnica iz Domovinskog rata, poglavito na ovome području, jednu od prvih napadnih akcija i zato jednostavno svi danas moramo biti jedno. Ovo je prva prava vojno-redarstvena, ali više vojna akcija Hrvatske vojske u kojem je oslobođen dio hrvatskog teritorija. Tako da evo, ova županija stvarno opravdava ovaj mač na svom grbu i pokazujemo da smo eto, odavde. Naznačen je na početku kratkih pozdravnih govora pozdravio čelni čovjek udruge veterana 142. Drniške brigade umrli pukovnik Dragan Radeljak, čestitavši Miljevčanima na doprinosu obrane domovine, a posebno na briljanto izvedenoj akciji prije 3 desetljeća. U ime Miljevačkog sabora naznačenima se obratio Ivan Malenica, ministar pravosuđa i uprave Vlade Republike Hrvatske. Naglasio je kako je ova akcija podigla moral hrvatskih braniteljima i cjelokupno u hrvatskom narodu u tim teškim vremenima, te dodao kako je trebalo imati hrabrosti za ovaj veliki pothvat. Često prekidan pljeskom nazočnih okupljenja na koncu pozdravi ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved, poručujući mladima da dođu pred spomenik i neka vide koliko je skupo plaćena sloboda, neka znaju da su ovdje živjeli junaci koji su nesebično položili živote za našu slobodu. To je poruka koju i danas 30 godina nakon briljantne akcije oslobađanja Miljevaca upućujemo poglavito našim mladima, da budu svjesni te činjenice da se sloboda ne relativizira, da je sloboda skupo plaćena i da ju moramo čuvati. Hrvatski branitelji su najsnažniji kamen temeljac samostalne i suverene Republike Hrvatske i zato sve moramo činiti kako bi hrvatski branitelji u društvu bili prepoznati kao netko ko je na poseban način zadužio svoj narod. Hrvatski branitelji su i danas ovdje s nama prisutni. Raduje me spoznaja da smo u proteklih 6 godina učinili ogromne napore upravo u svjetlu da u hrvatskom društvu uspostavimo ozračje gdje su hrvatski branitelji poštovani i vrednovani na način kako oni to zaslužuju. Na tome moramo i nadalje raditi. Nažalost, u ovoj akciji 6 je hrvatskih branitelja položilo svoje živote na oltar domovine, a 2 su teže ranjena. Očekuje se repriza rekordne ljetne sezone 2019. godine. Sve spremno za ovogodišnje kulturno ljeto, kaže Nada Maršić, direktorica turističke zajednice grada Kaštela, a u našem je studiju otkrila detalje programa. Gospođo Maršić, evo današnje vijesti, ljeto u Kaštelima, znamo i sami bogat program, pa evo uvedite nas u samu priču što nas to očekuje prije svega do kraja lipnja. Pa evo, mi kroz ovaj tjedan imamo praktički završnicu kreativnog proljeća i kroz ovaj tjedan se odvijaju zapravo dani posvećeni Crljenku Kaštelanskom. Ali već u subotu imamo 2 gastro priredbe, 2 gastro događanja, znači 25. i 6. u Kaštelnovom udruženju obrtnika radi obrtničku gastro večer. Dolaze im gosti iz cijele Hrvatske, jako puno zanimljive hrane, pića i zanimljivi glazbeni program. Večer je humanitarna za Darku. Istu večer, ali u Kaštelsučurcu, kaštelanske udruge isto tako kuhaju, spremaju, rade gastro delicije i sa lijepim, zanimljivim glazbenim programom. I isto je večer za Darku, dakle humanitarna večer. Oba dvije su humanitarne večeri posvećene našoj sugraćanki koja je zaista potrebna naša pomoć u njenom teškom zdravstvenom stanju. Već od ponedjeljka, znači 27. na 29. 6. održavaju se 13. dani tradicije, nostalgija, ekoetno sajam i sajam otočkih proizvoda na rivi u Kaštelnovom štandovi sva 3 dana, a svaki od ovih dana počinje mimohodom, znači 27. veliki mimohod sa jako puno studionika i sa programom ispod škole, južno stare škole Bijači na Novoj pozornici.
Dakle, pozivam svih od 8 na mimohod, a od 9 na program. 28. već od 19.30 večeri duhovne šansone na Brcu u Kaštelnovom organizira Župa Kaštelnovi povodom Svetog Petra, a nakon toga opet ide preko rive mimohod sa kudovima iz Kaštelanske Zagore, a isto tako i koncert muške klape Brodov Split nakon tog mimohoda ispod osnovne škole Bijači. 29.6. Sveti Petar, svečana procesija, kod nas je i monsignor Barišić koji vodi svečanu svetu misu, svečana povorka je i sa brodicama, blagoslov je brodica, nakon toga imamo opet mimohod u kojem sudjeluje i putalj i muška klapa Svetog Jeronima, a nakon mimohoda je i koncert njihov, da kako na prostoru novom ispod škole Bijači. Nakon njihovog koncerta je i modna revija, tako da imamo zaista tri bogata dana u Kaštelnovom. I duhovno, i kulturna baština, i gastronomija. I pozivam svih da svi zajedno uživamo do kraja lipnja u Kaštelnovom, a 1.7. je otvaranje službeno kaštelanskog kulturnog ljeta i da kako bogati program, obogaćen ove godine ponovo i gastrofeštama i očekujemo svih u Kaštelima. Sunce, more, plaže, ali da kako i zabava u večernjim satima kroz svih 7 Kaštela. I ovoga se ljeta ističe i potiče tema same kulturne baštine, vidimo kroz ove spomenute manifestacije. Upravo tako. Kulturna baština, obilasci naših spomenika, dvoraca, kula, sakralnih objekata, znači većih i malih crkava, koje su ne samo u mjestu, nego i na padinama Kozijaka, ali isto tako pričamo priču o Crljenku Kaštelanskom, o Miljenku i Dobrili i naravno pjesme i plesovi, tradicijske pjesme klapske i plesovi naših kudova su, čini mi se, ono što će biti jako zanimljivo kroz cijelo ljeto, a da kako i večeri arija i dueta, večeri jazz glazbe, sve to ono što privlači naše domaćine, dakle naše sugrađane, ali i goste u Kaštela tijekom cijelog ljeta. I naravno očekuju se rekordi, turistički rekordi kao i 2019. godine. Mi smo kroz 6. mjesec što se tiče dolazaka za 9% manji nego te rekordne 2019. godine, ali što se tiče noćenja smo za 10% veći, već smo za 10% veći i to su zapravo oni trendovi koje očekujemo i kroz cijelo ljeto i po najavama to će zaista tako i biti. Čekamo kaštelansko ljeto, a vama hvala na gostovanje. Hvala vama. U dvorcu Vituri u Kaštelukšiću otvorena izložba U Trogiru vrime trogirskog fotografa Antonija Miše. Riječ je o autorovoj prvoj samostalnoj izložbi. U Trogiru vrime prva je samostalna izložba trogirskog fotografa Antonija Miše. Riječ je o fotografijama vremenskih prilika i neprilika koje su nastale posljednjih 10 godina. To svi pitaju, znači zašto? E sad nema konkretnog odgovora, nego jednostavno to je onako interesantno, zanimljivo, nekako nalazim se u tome, jednostavno guštan snimi dobru fotografiju onako ekstremnoga nevrimena, odnosno vrimena, ajmo reći, obične stvari na neobičan način. Znači svi imamo vizuru Trogira, Kaštela, bilo kojega mista, međutim, to je ono za mene razlinica, to mi je ono klasika, ali ja to volim onako malo začiniti. Neka bude u magli, neka bude u kiši, neka bude udar munje negdje u pozadini. Čisto onako da malo razbije tu monotoniju, tu dosadu, svakodnevnicu. Snimanje fotografija vremenskih prilika krije mnoštvo izazova. To su jednostavno gušti, znači neko će se zatvoriti doma u kuću, mi nećemo, mi jedva čekamo izletiti iz kuće. Ako treba 20 puta okisniti, ali 21. put imaš vrhunski motiv snimljen i onda ga plasiraš dalje na izložbu. To se jednostavno ne može se opisati, to je jednostavno gušt. Dosta ljudi to ne razumi i dosta ljudi ono reagira na prvu, ja ti to ne bi nikad radio, ti si lud, šta tebi to treba i tako dalje. Pa evo, kaj svaka stvar, jednostavno hobi, bilo kakav, ništa ne treba, ne treba ići na more, ne treba ići na nogomet, ništa ne treba, ali to su gušti. Fotografije bi se kolorizacijom mogle podijeliti na dva opusa, hladni i topli.
pri čemu su one hladne najviše prikazi grmljavinskih nevremena, dok tople uključuju zalaske sunca i probijanje sunčeve svjetlosti kroz oblake. Znači nisu to samo prizori ekstremnih nevremena, nego su to i nekakvi romantični prizori oblaka, nježni prizori pastelnih boja, zore i sumraka, zatim snijega, ti magličasti prizori Vedute, Trogira pod snijegom. Tu su i kontrasti moderne arhitekture i tradicionalne arhitekture, a isto tako uz znači, ove kolor fotografije možemo vidjeti i onako minimalističke na neki način, bi se moglo reći, crno-bijele fotografije sa minimalističkim prizorima Trogirskog mosta i slično. Antonio Miše se gotovo dva desetljeća bavi snimanjem i fotografiranjem. Posjeduje vlastitu fototeku starih fotografija i negativa, te je angažiran na očuvanju fototeka raznih kulturnih društava. Poštovani gledatelji, toliko u današnjim vijestima. Hvala na pozornosti i do gledanja. Danas u Dalmaciji pretežno sunčano, ponegdje uz umjerenu na oblaku. Vjetar na Jadranu slab do umjeren, jugozapadni i zapadni. Tijekom dana izmjerene su sljedeće temperature. Split 30, Kaštela 31, Metković 34, Makarska 32, Omiš 32, Hvar 29, Supetar 32, Vis 28, Trogir 29, Sinj 33, Vrgorac 30, Zagreb 29. Prognoza za sutra. Na Jadranu pretežno sunčano, ponegdje s umjerenom na oblaku. A poneki je pljusak moguć ponajprije na sjevernom dijelu. Prognoza za sljedeća tri dana. Pretežno sunčano te u većini krajeva vruće. Neće biti posve stabilno pa su uz jači razvoj oblaka vjerojatni lokalni pljuskavi s grmljavinom, uglavnom u unutrašnjosti. Na Jadranu slab do umjeren sjeverozapadni i jugozapadni vjetar. Očekivane temperature zraka u četvrtak jutarnja 23, dnevna 31, u petak jutarnja 24, dnevna 32, a u subotu jutarnja 22, dok će dnevna biti 32 Celzijeva stupnja. Prognoza za sljedećih 7 dana. Danju vruće, u četvrtak na kopnu malo svježije. Temperatura zraka u laganom porastu. Hrvatska muška vaterpolska reprezentacija svoj nastup u skupini B na svjetskom prvenstvu u Debrecenu otvorila remijem protiv Grčke. Protiv aktualnih olimpijskih doprvaka Hrvatska je vrlo loše ušla u susret te nakon prvih 8 minuta gubila rezultatom 1:4. Hrvatska će u drugom kolu četvrtak od 18 sati igrati protiv Njemačke, koja je u prvom susretu ove skupine izgubila od Japana rezultatom 11:12. Izravni plasman u četvrtfinale izborit će pobjednik skupine, dok će drugi i treći u međurundu.